dan, srdačan pozdrav svima gledateljima. Evo danas drugi nastup, drugi ispit hrvatskog predstavnika u međunarodnoj sceni u Evropi, u kupu pobjednika kupova. Kroacija danas igra u prvom kolu protiv jakog, rekao bih, vrlo jakog francuskog Auxerra. Pogledajte kako je lijep ugođaj u Maksimiru, posebno ovdje na južnoj tribini gdje su Bad Blue Boysi, najvjerniji navijači Dinama, gdje se sve plavi od balona koje su donijeli. Tu ima najviše povika, najviše podrške zagrebačkim plavima. Kao što znate, Ćiro Blažević, predsjednik i suvlasnik kluba, vratio se na klupu, što je najbolja ilustracija izvanrednog stanja u klubu. Koliko se ovdje polaže na ovu utakmicu, govori i taj podatak da Ćiro je izjavio da njima, igračima, treba kaplar tiranin, a ne fini gospodin pedagog Ivan Peti. Ponovo je napravljena atmosfera jednog susreta, biti ili ne biti, iako je ovo samo prvo poluvrijeme jednog dvoboja koji ima uzrema. Sastavi su očekivani, najavljeni, dakle, bez iznenađenja. Da vidimo, sada će nam vjerojatno režija pokazati sastave, pa da zajednički i kroz iznenađenja sve po najavi. Na vratima Ladić, Turković, Gašpar, Mamić, Soldo, Ištvanić, Panić, Škrinjar i Cvitanović. Jeličić je u momčadi prvi puta poslije 19. Muti, 8. Saib, 9. Laland, 10. Marten i 11. Diomet. Tu su i... Evo ovog trenutka susret je počeo, lopta odmah vraćena do Ladića. Sada ćemo vidjeti kako su postavljene igre opi u momčadi. Očekuje se da će Auxerre igrati svoju klasičnu postavu, dakle, bez obzira što je u gostima, da će igrati dosta ofanzivno, 4-3. Vjeko Škrinjar. Škrinjar, to je dosta nespretna intervencija Berlata, tu je Cvitanović. Halilović i udarac Jeličića. Jozo Gašpar u prvoj minuti utakmice, u prvom napadu, uz dosta veliku nespretnost vratara Auxerra, Charbonnier-a. Ili su to ipak, dobro sam rekao, Jeličić, promijenili su brojevi. Joško Jeličić sa brojem 8, prvi njegov dodir sa loptom. Vidite, to je bio Halilović, lopta je ostavljena za Jeličića, vrlo precizno, neugodno. Charbonnier je krenuo na nula, vodi Kroacija, još je tu lopta udarila nekoga u... I sada da vidimo kako će to organizirati. Sigurna intervencija Ladića, ali to je tek ugrijavanje. Ladić je jedna čvrsta, sigurna uzdanica plave obrane. Ali morat će posljednjih 12 godina, otkako igra u Francuskoj, čak 9 puta je sudjelovala u evropskim natjecanjima, uglavnom u kupu UEFA ove sezone. Nije u ofsajdu, u sredini je Pamić. Cvitanović. Za Pamića, Pamić i da vidimo 11 euro. 11 meraca, tu je na 2 metra od mjesta događaja bio sudac Nići, odmah pokazao da je to prekršaj u 16 tercu, gubljenje nema i krasna prilika za Kroaciju da tu negdje u 10. minuti dođe u vodstvo od 2-0. Evo pogledamo to još jednom, tamo je bio Goma kraj Pamića, ali to je bio još početak, da vidimo, to je Pamić prolazi i Gomaga povlači. Igor Cvitanović i ravno u Charbonnier-a. Neiskorišteni jedan. Nova cigareta, možda cijela kutija otići će kod Ćire Blaževića. Cvitanović imati dužna sjećanja. Kroacija je prošle godine ispala od TAU-e zbog propuštenih šansi Cvitanovića. Kada je lopta kod njih, Laland je visoki skakač,
I opasno, opasno, bilo je to sa strane. Jeličić vraća tu loptu. I za Lalanda je to opasno, Lalanda i Ladić. Praznine, nesigurnosti u plavoj obrani. U takvog puta zaista sjajna intervencija, refleksna Ladića nogom. Negdje smo oko 20. minute prvog dijela u Maksimiru. Kroacija vodi protiv Oksera 1-0. I čekanje, kako je to finalje bilo. Nevjerojatna zabuna u Kroaciji. 11 teraz. To su loši znaci, loši znaci. Pogled, ovo je pustio Istori Sladić, nije išao prema lopti. I ipak je to dio meta. Saib. I razite sada Marten sam. Ladić je tu, kako je. Škrinjar tu, Soldo i Soldo! Soldo na pas Škrinjara! Tu je lopta došla sve do Škrinjara na drugu stranu i ovdje. Soldo, dobro odmjeren udarac, ne dohvatio loptu. Solda i Maja, Stefan Maje. Jedan također od standardnih igrača Oksera, lani 32 utakmice, već 6 godina je praktično stalni prvotimac. Igrao je i za francusku reprezentaciju, ali samo 4 utakmice. Suđeno, vidi se ruku u zraku, Socanicija. Jedan je jedan, rekao bih, koji je prilično neugodan rezultat kada se igra još jedna utakmica u Okseru. Dobra akcija, Jeličić vidi da je željan igre, da zna, to znamo. Tamić i Halilović tamo očekuju primiti loptu. Marten, Lalanda visi od Solda. Škrinjar. Jeličića, Jeličić u sredini je Cvitanović, pita tamo i Turković, Jeličić. Turković dolazi, Turković i da bi bilo Šarbo, nije Turković. Turković pomalo i neoprezno, opasno. Pamić, Pamić. Igor! 3-1, sada ćete vidjeti kako je Panić samo okrznuo. 2 zgodinka postignuta glavom. Soldo i Panić. Bio me rukama, nogama, odlično igrao glavom. Pogledajte sad, jedan tu je Frank Perlat. I ne vidi se baš najbolje, ali odmah je tu sudac Niči. Zabro je odigrao, postigao zgoditak i sada se još više otvaraju ona pitanja zašto Jeličić ne igra inače. Očito da nije tako jako ozlijeđen da ne bi mogao igrati. Pomalo pogledava prema svom satu. Vidite da na semaforu nema vremena. Čestitke Ćiri Blaževiću i Kroaciji. Dobar put da se prekinuo ona posrtanja i ispadanja u prvom kolu koje je doživljavao Dinamo.